So they loved it. Oh, there's a trot. Ali. My name is Abatu. Ali. They loved it. No, I said that-ish. Google that. Pičko, gdje je loptica? Gdje je loptica, pičko? Idi uzmi loptica, pičko. Ne smiješ, pičko. Maksa, gdje je loptica, brzo? Gdje je loptica? Vidi sad, ne smiješ gdje je loptica. Uzi. Ne, ma ne vredi to. To mu je najveći neprijatelj. Ma nema šanse da pustim tog goveda.